Narcis ne gleda na vas kao na partnera, narcis gleda na vas kao na konkurenciju. Ukoliko ste istinski kvalitetna osoba, ukoliko imate dobre osobine i talente, ukoliko radite na sebi i to se vidi, ukoliko imate zdravo i izgrađeno samopouzdanje, ukoliko ste uspješni u bilo čemu, a u vezi ste sa narcisom, vaš partner narcis će nastojati da unizi, omalovaži i obezvrijedi sve ovo što smo nabrojali. Ljubomora je jedna od glavnih osobina svih narcisa. Narcisov partner mora biti uvijek i u svemu ispod njega. Narcis se mora osjećati superiorno u odnosu na vas. Zato će narcis na svaki način gledati da obezvrijedi sve ono što je vama vrijedno i bitno. Narcis ne može podnijeti da je iko bolji od njega. Narcisov partner ne smije imati nijanse i boje. Narcisov partner mora biti siva i beznačajna osoba, bez ambicija, bez mišljenja, bez glasa, bez stava, bez granica, bez talenata, bez uspjeha, bez identiteta, bez sebe. Narcis vas treba takve, bezbojne i neprimjetne, jer ste mu u suprotnom konkurencija i prijetnja. Vi ne smijete sijati pored narcisa, to je za narcisa uvreda. Vi morate kriti svoje istinsko i prirodno svjetlo da bi narcisovo vještačko i šljašteće svjetlo došlo do izražaja. Dakle, vaša ličnost pored narcisa ne smije doći do izražaja. Ovo je razlog zašto nikada nećete dobiti istinsku podršku od narcisa. Narcis vas neće bodriti i hrabriti, neće vam pomoći da se ostvarite, neće vam upućivati riječi hvale kada ostvarite neki uspjeh. Neće se nikako osjećati srećan zbog vašeg uspjeha. Narcis će svaki vaš uspjeh nipodaštavati i omalovažavati. Njihova poruka ovdje je: ne možeš biti bolja ili bolji od mene. Ovo je zaista tužna realnost, no narcisi nisu sposobni za duboke, prave, zdrave i iskrene odnose. Ovi ljudi osjećaju veliku ljubomoru, duboku zavist i ogroman prezir prema svakome koji je u bilo čemu bolji od njih. Iako je ta osoba možda njihov partner, supružnik, član porodice ili čak dijete. Dakle, narcis osjeća ljubomoru i prema njemu najbližim ljudima. I to je zaista poražavajuće. Zašto je to tako? Kao što već znamo, narcis je osoba ozbiljno narušenog samopouzdanja i identiteta. Emotivna zrelost narcisa je na nivou djeteta od 6 do 12 godina. Dakle, narcis je malo dijete zarobljeno u tijelu odrasle osobe. Gladan pažnje i potvrde okoline. Uvijek gladan tuđe energije kako bi održao svoj disfunkcionalni ego i za sebe smatra da ima pravo na sve što mu padne na pamet kako bi došao do svojih ciljeva. A to ide dotle da niko drugi u njihovoj blizini ne smije dobijati isto. Jer narcis na tu osobu gleda kao na nekoga ko njemu uzurpira to pravo na validaciju, potvrdu, pažnju i uspjeh. Narcis ne razmišlja u terminima ravnopravnosti. Narcis ne misli da svako ima pravo na uspjeh. Narcis neće odobriti tuđi uspjeh. Narcis misli da samo on ili ona imaju pravo na uspjeh. Čak iako je narcis uspješan u nečemu, njihov partner u njihovim umovima nikako ne smije biti uspješan pored njih. Narcis vas doživljava kao nekoga sa kime će se takmičiti kako bi vas pobijedio. Ljubomora je jedan od razloga zašto će vas narcis konstantno kritikovati i omalovažavati. Jer njima je cilj da vam unište samopouzdanje, da vam poljuljaju samopoštovanje, da vas natjeraju da izbrišete svoje granice, da se pretvorite u bezličnu osobu koja će služiti samo njima, koja neće imati sopstveni život, koja će gledati samo u njih, koja će zaboraviti na sve i svakoga, čak i na sebe. Narcis nikada neće tražiti ljude ravne sebi. Sjetite se, narcis ne vjeruje u jednakost i ravnopravnost, već ljude koji će u bukvalno svemu biti ispod njega. Dakle, ne samo da narcis traži izvore energetskog napajanja, već ujedno traži i sluge. Ako pored sebe imate narcisa, kog god to bio, partner, prijatelj, član porodice, kolega, i osjećate konstantno obezvređivanje od strane te osobe, osjećate napade ljubomore i primjećujete da nikada ne dobijate istinske riječi hvale što god uradili, osjećate kao da nikada niste dovoljno dobri, nikako ne dozvolite da vam takve osobe poljuljaju samopouzdanje, jer to im je cilj. Žele da vas spuste što niže i da vas natjeraju da posumnjate u sebe. Nažalost, narcis mora poniziti drugoga da bi se on istakao i uzdigao. To je njihov modus operandi.